nažalost, grad Prijedor se više puta godišnje nalazi pod udarom visokih voda rijeke Sane. Danas je treći dan kako je rasla voda na području grada Prijedora i po informacijama koje sam sad dobio, negdje sad na visini od 452 cm. Jutros je bilo 454 cm, što znači da su prvi pokazatelji da voda počinje da se spušta sa svojim nivoom. Nažalost, imamo dijelove poplavljenog zemljišta i dijela kuća na područjima dokle kud god prolaze bujične vode, kao što je ova u rijeci Sani. Mi se po procjeni vremena i uslova koji se nalaze u Kozar, u Sanskom mostu, pokazatelji kažu da voda pada sa svojim nivom i nadati se, ako ne bude drugih vremenskih promjena, da će doći do pada vodostaja i povlačenja voda iz potopljenih područja. Šteta koja je nastala postoji, ali ona nije u značajnoj mjeri kao što je to bilo 2014. godini. Mi se iskreno nadamo da će voda se vratiti u svoje korito, a ono što je rađeno ovih godina u zaštiti od poplava je pokazalo svoj efekat, jer sad nije došlo do izlijevanja na svim lokalitetima na kojima je ranije Sana izlijevala, samo na ovom području odakle se povraća povratna voda od Une, jer Sana kad utiče Unu, a kad je Una visokog nivoa, nažalost voda se povraća i razlijeva u Prijedorskom polju. U čemu se za sad ogleda ta šteta o kojoj ste pričali u ova protekla tri dana? Prije svega riječ je o poljoprivrednom zemljištu i usjevima koji moguće da su stradali, ali ono što ćemo sagledati to je tek kad se voda povuče, jer sada su nerealne procjene, sve ono što bismo rekli ne bi bilo sa sigurnošću. Jedini taj dio koji se nije završio zbog rješavanja imovinskih odnosa, a to često biva problem kad su neki poslovi u izvođenju pitanja.